Anton Švarc, Zrinska poputnica. Slava, slava, slava. Razvijajte sad zastavu slikom bana Zrinskoga. Nek sva zemlja vidi glavu svog junaka dičnoga. Dište uzdrak stijeg visoko, da li vidi svako oko. Užasni dan, krvavi dan, kad pade slavni Zrinski ban. Uslavlja dan sad prijeđe nam i vijek će sjatko slavlja dan. Razvijte dakle zastavu sa likom bana Zrinskoga. Nek vidi zemlja tu glavu junaku svoga dičnoga. Pa nek je vjencima napiti i glasnom pjesmom pozdravi. Ta ime tako slaviti, slava je svakoj državi. Naše prvo druženje je bilo krajem 9. mjeseca u školskoj knjižnici kako bi se raspodijelili 4 grupe. U grupu glazbe, književnosti, povijesti i grupu informatičara je naravno svatko odabrao područje koje ga najviše zanimalo. 28.1. smo odlučili posjetiti gradsku knjižnicu i podići knjige koje su nam bile potrebne za daljnja istraživanja. Na prezentaciji ćete sada vidjeti slike koje su tada nastale. A sada ćemo vam reći o pojedinom području nešto više. Opera Nikola Šubić Zrinski je opera u tri čina, a autor opere je Ivan Plemenić Zajc koji je bio osnivač i organizator Zagrebačkog opernog kazališta. Opera je prvi put izvedena 4.
studenog 1876. godine u Zagrebu, a u operi se ističe veličina rodoljubnog heroizma. Radnja opere odvija se u mađarskom gradu Sigetu. Nikola Šubić Zrinski zapovjednik je utvrde Siget. Utvrdu napadaju Turci koji su znatno brojniji. Opsada se odužuje i Nikola Šubić Zrinski shvaća da nema šanse, te se obači, spali svo blago i kreće u časnu smrt zadnjim jurišem. Ta je opera najpopularnije hrvatsko glazbeno-scensko djelo i ima važan kulturni značaj. Nikola Šubić Zrinski ili Nikola Sigetski, to je hrvatski vani vojskovođa, živio je 1508. do 1566. godine, kada je umro u opsadi grada Sigeta. Bio je član velikaške obitelji Zrinski, jedna od najznačajnijih obitelji srednjeg vijeka. Zrinskog smatramo za jednog od najslavnijih velikana hrvatske i mađarske povijesti. Bitka kod Sigeta trajala je mjesec dana između 6. kolovoza i 8. rujna 1566. godine. Zapamćena je po hrabroj pogibiji zapovjednika utvrde Nikole Šubića Zrinskog i čitave posade, koja se nije htjela predati Turcima i svojom žilavom obranom spasila Mađarsku, Hrvatsku i Austriju od pada u turske ruke. Ovo je slika spomenika Nikole Šubića Zrinskog i Sulejmana I. kod Sigeta. Brneka Narutić bio je hrvatski epski pjesnik koji pamtimo po djelima Lazete Sigeta grada i Ljubavi smrt Birama i Hriste. Rođen je u Zadru tijekom 16. stoljeća, a na slici se nalazi njegova pista koja se danas nalazi u njegovom rodnom gradu. Vazete Sigeta grada je djelo nastalo kao brza književna reakcija na Sigetsku bitku. To je bila prva u nizu Zrinijada, a to su djela koja opjevavaju Sigetsku bitku. Sastoji se od 4 pjevanja i to je bio prvi hrvatski povijesni ep nacionalne tematike. Ostali autori koji su pisali o bitci su bili Petar Zrinski i Vladislav Menčetić. Ovo na slici je prvo izdanje Vazete Sigeta grada, izdano u Mlecima 1584. godine. Nakon svega ovog dolaze rezultati provedene ankete. Mi smo odlučili provesti anketu među učenicima prvih i drugih razreda gimnazije sa par osnovnih pitanja o temi projekta. Prvo pitanje ankete je bilo tko je bio Nikola Šubić Zrinski, a prema anketi smo otkrili da velika većina zna da je on bio hrvatski ban. Drugo pitanje je bilo kako povezujemo Nikolu Šubića Zrinskog i Siget. U ovom pitanju malo smo se poigrali s znanjem naših vršnjaka. Poslali smo im 3 pitanje koje je rezultiralo dvojbama učenika, ali većina je ipak odgovorila da Nikolu Šubića Zrinskog i Siget povezujemo po bitci, što je naravno točno. Drugi točan odgovor bio je i po knjizi. I zadnje pitanje je bilo o autoru Vazetija Sigeta grada. Ponuđeni odgovori bili su Petar Zrinski, Brnekar Narutić i Vladislav Menčetić. Vidimo da je znanje o autoru nešto manje, ali dalje je većina odgovorila točno. Zaključak naše provedene ankete da naše generacije imaju opće znanje. Na kraju ove ankete jedna zanimljivost. Zbog svoje hrabrosti i časne samurajske smrti, lik i djelo Nikole Šubića Zrinskog su našli svoje poštovatelje u dalekom Japanu. Naime, na jednom od najprestižnijih i najstarijih japanskih fakulteta, upravo ova hrvatska arija O boju boj iz opere Nikola Šubić Zrinski je himna fakulteta.
Također hvala ostalim profesorima koji su uvijek bili spremni pomoći i sada možete pogledati plakate koje su izradili naše kolege iz razreda.